Idemo dakle ponovo u Zagreb, tamo je naš Ivan Čorkalo. Ivane, ima li zvaničnih informacija kakva je sudbina, politička sudbina novoizabranog ministra branitelja u vladi Hrvatske? Hrvatska vlada ne bi uspjela i Hrvatska država krenula nabolje. I ja sam premijeru dao ostavku i evo ovim putem samo želim još pozdraviti sve hrvatske branitelje. Hvala vam lijepo. Zašto to niste prvi dan napravili? Jeste li su ova dva dana naštetili dovoljno premijeru? Evo, uspjeli smo se nakratko uključiti u izjavu ministra, bivšeg ministra hrvatskih branitelja koji je podnio ostavku, koji kaže dakle da pravnici nisu utvrdili da je bilo nekih nezakonitih radnji, ali on je dakle odlučio podnijeti ostavku dakle iz razloga da više ne bude teret hrvatskoj vladi koja je eto tek ovog ponedjeljka zapravo počela sa radom, a već se suočila sa brojnim aferama vezanih uz ministarstvo branitelja. Toliko za sada. Hvala puno, naš Ivan Čorkalo, dakle donio posljednju vijest, riječ je o ostavci ministra hrvatskih branitelja u vladi Republike Hrvatske.